Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav, dobro večer želim i dobrodošli u još jednu emisiju Svalica Vinkovaca. I ovoga tjedna smo zajedno s vama kako bi vam pokazali pregled svega onoga što se događalo u Vinkovcima. Naravno, morali smo se pomučiti kako bi izdvojili one možda najvažnije i najzanimljivije teme, a na vama je da ostanete s nama u narednih 30 minuta i pogledamo zajedno što se događalo. U Vinkovcima je prošle godine pokrenut preddiplomski stručni studij drvne tehnologije kao dislocirani studij Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije Sveučilišta u Zagrebu. Nakon uspješno odrađene prve akademske godine studija, u kojoj je bilo upisano 34 studenta od mogućih 40, za drugu akademsku godinu ipak se tražilo mjesto više. Povodom početka redovite nastave za studente prve godine organiziran je svečani prijem. Nova akademska godina stručnog preddiplomskog studija drvne tehnologije privukla je veliki broj novih studenata među kojima je i Mate, koji se tvrdi brzo odlučio na upis te se nada da će mu ovaj fakultet pomoći u budućnosti. Nekako bilo najprikladnije pošto u Vinkovcima živim, tu se iz Andrijaševaca i najlakše mi je za putovanje, za financiranje i za sve to. Očekujem da ga završim, tako da najviše od svega, tako i lakši pronalazak posla. A na pitanje kada završi fakultet, hoće li ostati živjeti u Županiji, odgovorio je. Da, planiram, tako da bilo najbolje na to da nađem posao i u nekoj drvnoj industriji ili tako nešto. Od 40 upisanih studenata, 31 student je s područja Vukovarsko-srijemske županije, dok ih je 9 izvan nje. Za razliku od prošle, ove akademske godine nije bilo dovoljno 40 mjesta za upis svih zainteresiranih na stručni studij drvne tehnologije, zbog čega su neki kandidati ostali bez upisa. Ove godine smo znači u ljetnom ispitnom roku i u jesenskom imali sve skupa nekakvih 80 zainteresiranih i nakon državne mature, objave konačnih rezultata, određeni broj kandidata je ostao ispod crte. Potaknuti studente na upis fakulteta s ciljem ostanka u svom kraju i zaposlenja u drvnom sektoru, krajnji je cilj uspostave dislociranog fakulteta u Vinkovcima. Pa budući ciljevi su naravno da privučemo čim kvalitetnije kandidate, da ih čim bolje obrazujemo i da oni budu čim spremniji za tržište rada, odnosno da daju svoj doprinos razvoju drvne industrije u Hrvatskoj. Centar kompetencija je zadužen za organiziranje praktične nastave studenata, a grad Vinkovci i Vukovarsko-srijemska županija sufinanciraju stručni studij drvne tehnologije. Dislocirani stručni studij drvne tehnologije važan je projekt u obrazovanju svih zainteresiranih osoba, jer se ovdje profiliraju kadrovi koji će jednog dana participirati na tržištu rada, što je od posebnog interesa za našu županiju. Međutim, veseli me i činjenica da je od upisanih 40 studenata do velik broj njih van Vukovarsko-srijemske županije. Na svečanom prijemu novih studenata u prostorijama glazbene škole Josipa Runjanina, gdje će se i održavati nastava, uz prodekana Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije, pročelnika ureda župana, direktora Centra kompetencija Vukovarsko-srijemske županije, dobrodošlicu novim studentima uputio je i zamjenik vinkovačkog gradonačelnika. Danas smo došli pozdraviti sve polaznike prve godine, druge generacije preddiplomskog studija drvne tehnologije. Raste sve veći broj zainteresiranih za vinkovačkim studijima. Na taj način pružamo našim studentima da studiraju u našem gradu. Sva stečena znanja dijele sa poslodavcima i ovdje zasnivaju svoju obitelj i zarađuju za svoj kruh. Postoje planovi za otvaranje novih studija u gradu Vinkovcima, no realizacija će ovisiti o programu i potrebama maturanata, ali i o programu studija, poručili su iz grada. U tehničkoj školi Ruđera Boškovića u Vinkovcima je održan svečani prijem prve generacije studenata dislociranog redovitog preddiplomskog stručnog studija računarstva Fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek, čime je ujedno označen i početak nastave za brucoše koji su upravo dislocirani studij u Vinkovcima odabrali za nastavak svog obrazovanja. U akademskoj godini 2021-2022 upisano je 30 studenata, a preddiplomski i redoviti stručni studij računarstva trajeće 6 semestara. Jedan od 30 brucoša prve generacije dislociranog redovitog preddiplomskog stručnog studija računarstva Fakulteta elektrotehnike, računarstva informacijskih tehnologija Osijek, koji je s prvim danom listopada krenuo u Vinkovcima, je i Matej Tačković, čiji su raniji uspjesi već ovjenčani medaljama. Upisao sam ovaj studij jer se zanimam za računalstvo. Također bio sam po izložbama kao na primjer i Nova Zagreb.
Osvojio sam tamo zlato i bio sam na Inovi u Rijeci, to jest moj mentor išao umjesto mene igrom slučaja, ali tamo sam osvojio srebro. Bio sam učenik elektrotehničke i prometne škole Osijek i odlučio sam se upisati za ovaj studij jer eto, zanima me računalstvo i htio bi biti inženjer. Njegova očekivanja od dislociranog studija u Vinkovcima koji je odabrao su ističe visoka. Ja mislim da će studij biti definitivno odličan. Mislim da će biti na čisti kao i ferit u Osijeku. Opcija da jednog dana nakon obrazovanja ostane živjeti u Vinkovcima ili drugdje na području ove županije, ukoliko mu se otvore poslovne prilike, nije isključeno. A upravo to i jeste dugoročni cilj ističu s ferita. Nadamo se, takve su i procjene da će ti stručnjaci imati mogućnost zaposlenja ovdje u Vinkovcima i da ćemo na ovaj način svi zajedno doprinijeti ostanku mladih ljudi u manjim sredinama. Ovaj stručni studij pokrenut je zajedničkom suradnjom navedenog fakulteta iz Osijeka, Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca, a županijska tvrtka Centar kompetencija pruža logističku podršku, odnosno organizira praksu u lokalnim tvrtkama. Ja bih najprije pohvalio inicijativu lokalne samouprave, dakle i grada Vinkovaca i županije Vukovarsko-srijemske, koja je u suradnji sa Centrom kompetencija ovdje u Vinkovcima i lokalnim tvrtkama prepoznala potrebu za ovakvim studijem i naravno prethodna uprava Ferita na čelu sa dekanom Dragom Žagarom koja je odradila sve što je bilo potrebno da bi se ovaj studij pokrenuo. Ja ću prije svega istaknuti Centar kompetencija gdje je ova ideja izrasla, koju je stavio na svjetlo dana i ponajviše truda uložio u to da danas imamo Ferit ovdje u Vinkovcima. Svi uključeni u njegovu realizaciju očekuju da će dislocirani studij u Vinkovcima ostvariti ranije spomenuti zadani cilj, omogućiti stručnim mladim ljudima da upravo ovdje jednoga dana nađu posao i ostanu živjeti. Ono što me veseli je isto tako i to da je, koliko sam informiran, velik broj studenata i iz drugih županija, iz okruženja Slavonskog, čak i iz Zagrebačke županije. Volio bih da mnogi od njih pronađu i svoje mjesto trajnog, dugotrajnog življenja na ovom našem prostoru. Ovo je definitivno velika stvar za grad Vinkovce, da u gradu imamo jedan visokotehnološki fakultet, smjer računarstvo, fakultet koji dolazi sa jednog sveučilišta i vjerujem da je to ono što stvara dodanu vrijednost u gradu Vinkovcima. Inače, preddiplomski redoviti stručni studij računarstva trajat će 6 semestara. Studenti će završetkom izobrazbe steći 180 ECTS bodova i zvanje stručni prvostupnik, stručna prvostupnica, inženjer, inženjerke računarstva. Podsjetimo, usvajanjem strateškog poslovnog plana Županijskog centra kompetencija 2020-2024. definirana je strateška inicijativa pokretanja studija za potrebe gospodarstva na području Vukovarsko-srijemske županije. Nakon pokrenutog studija drvne tehnologije prošle godine, studij računarstva je drugi studij pokrenut za potrebe razvoja gospodarstva ove županije, iz koje su pak za studente Ferita opremili i novu računalnu učionicu. Listopada 1966. godine potpisana je preporuka o statusu učitelja. Na isti datum 1994. godine UNESCO je proglasio Svjetski dan učitelja. Ovaj dan obilježen je i u Vinkovcima, gdje je gradonačelnik ugostio učitelje vinkovačkih osnovnih škola. Učenici i nastavnici su na jedan dan zamijenili uloge. Skulakov štap oko kojeg se uvija zmija je simbolik dan danas medicine. Koristi se i u ljekarnama, onako i ima, znači svugdje se koristi. Nastavnica je baš kao i drugi učenici sat latinskog pomno slušala. Pripremio sam medicinu u antičkoj Grčkoj i Rimu i također sam pripremio kviz o tome. I kako ti je bilo zapravo zamijenica na jedan dan? Pa zapravo je bilo zanimljivo. Nisam onako, mislio sam da će biti puno gore, da će biti teško, onako da će mi trema uvatiti, ali zapravo je bilo odlično. Ja bih se rado još koji puta zamijenila tijekom nastavne godine, da malo i ja odmorim, budem u tim učeničkim klupama, a ne za ovom katedrom. Drago mi je da se Luki svidjelo i Luka je stvarno bio super, jako je to lijepo sve odradio, napravio, pripremio, tako da njemu ovo uopće nije sjelo teško. Lukina perspektiva je, danas je lako biti nastavnik. Njegova tema je bila iznimno zanimljiva, ja bih to tako rekla i nazvala. Tako da sam mu zadala nešto gramatički, mislim da bi to bilo malo kompliciranije. Tako da ovo je bilo win-win situation. I meni i njemu super.
Izlaskom iz učionice i na školskom hodniku uloge su zamijenjene. Danas ćemo čistiti i što god nam čistačice zadaju. Pošto one rade, mogu reći, puno više od učitelja i nekako smo htjele da njima bude lakše ovaj dan. Vjerojatno da je teško, no to je njihov posao, to su vjerojatno i prihvatili i bili spremni na to, pa evo, malo da i mi vidimo kako je to. Zamjena uloga u nastavnom procesu dijelom je dugogodišnje provedbe projekta Jedan dan na naš način, kojeg aktivno provodi Vinkovačka zdravstvena i veterinarska škola. Intencija, odnosno motiv, je došao od strane učenika. Dakle, u trenutku kada ponekad učenici reagiraju iz razloga što nešto je možda njima neprikladno, onda pokušavamo naći opciju što bi to moglo biti što će njih zadovoljiti, a s druge strane naći nekakvu poziciju u kojoj bi oni se okušali, odnosno probali kako to izgleda ta pozicija predavača. Učenici su, svjedoče u školi, objeručke prihvatili zadatak nakon kojega će na sjednici učeničkog vijeća analizirati i evaluirati provedene aktivnosti. Ovdje u ovim drugim predmetima, opće obrazovnim, nekako mi se čini da je ipak bilo oni koji su malo za nijansu iskusnije, odnosno drugi, treći i četvrti razrede. A u struci je zaista, kažem, nekad kada poslušate, teško možemo napraviti nekakvu distinkciju između predavača i učenika koji danas zastupa, odnosno koji se našao. Ukoliko nema razlike u predavanju između učenika i nastavnika, to je na čast ovoj školi koja obrazuje učenike za zanimanja prijeko potrebna na tržištu rada. Njihovi nastavnici povodom Međunarodnog dana učitelja imali su jedinstvenu priliku odmoriti na nastavnom satu jer učenike uče učenici. Polaganjem vijenaca i molitvom u vojarni 5. gardijske brigade Slavonski Sokolovi svečano je obilježena 29. obljetnica osnutka 5. gardijske brigade, elitne postrojbe sačinjene od iskusnih ratnika koji su prošli sva ratišta diljem Hrvatske 90. godina. Uz suborce i članove obitelji, poginulim pripadnicima Sokolova poklonili su se brojni predstavnici braniteljskih udruga na čelu s članovima Udruge veterana 5. gardijske brigade Sokolovi, čelnici grada i Vukovarsko-srijemske županije, izaslanstvo vojnog vrha i mnogi drugi. Na današnji dan osjećam se ponosno, časno i dostojanstveno kao i ondašnje 92. godine kad smo došli iz baze iz Rakitija, ono što je preživjelo Vukovar iz 204. Vukovarske brigade. Došli smo ovdje u ovu vojarnu, preuzeli je i počeli sa stvaranjem 5. gardijske brigade Sokolovi. 5. gardijska brigada Hrvatske vojske ustrojena je u jeku ratnih zbivanja 5. listopada 1992. godine, sastavljena od iskusnih ratnika koji su prošli Vukovar, ali branitelja iz drugih brigada te pripadnika MUP-a. 109. Županjska, 131. 122. 5. domobranska i tako. Došli su i neki dragovoljci. I sa strane, neke smo mi, praktično sa nama su došli iz Zagreba, iz Varaždina, znači u samom početku oni koji su bili sa nama i u Vukovaru došli su ovdje, tako da smo mi u neko kratko vrijeme popunili kompletnu brojčano stanje 5. gardijske brigade. I od tada pa sve do njenog gašenja mi smo bili najpopunjenija brigada što se tiče ljudstva. A dio ove elitne postrojbe bile su i ratnice. Najljepše godine života sam provela u uniformi, znači u odori hrvatskog vojnika. Osjećaj su pomješani. I tuga, i žalost, i sreća, naravno, što smo stvorili državu kakva je sada. Danas sam, mogu reći, ponosna što sam sudjelovala, što sam bila sudionik, što sam bila dio toga, što sam bila dio stvaranja. Veteranke i veterani ove brigade zajedno s obiteljima poginulih pripadnika i brojnim izaslanstvima te predstavnicima vojnog vrha položili su cvijeće i svijeće u spomen na svoje pale suborce. '89 pripadnika 5. gardijske brigade dalo je svoj život tijekom rata za Hrvatsku. Preko 300 je ranjeno, mnogi su bili u logorima. I evo,
do veljače 2003. brigada je ugašena. Kroz nju je prošlo neki 10 do 12.000 ljudi. Osim velike žrtve, značaj 5. gardijske brigade dokazuje i njihov ratni put. Ova brigada je učestvovala u svim operacijama, možemo se tako pohvaliti stvarno, od Vukovara do Prevlake, ne samo do Dubrovnika, kako neki znaju reći, čak i na južnom dijelu bojišnice koje su se zvale koje kako operacija, potez ovaj, potez onaj, svaka je operacija imala svaki negni naziv. Znači zadnja naša upotreba je bila ovdje na ovom dijelu u Oluji. Ta je operacija nazvana Bedem. Znači očekivali smo samo još jedan korak dalje, a to je oslobađanje ovog našeg istočnog dijela Slavonije i zapadnog dijela Srema. Znači da stignemo na granicu na Dunav i na granicu Srbije. Međutim, dogovor je bio da se ide to mirnom reintegracijom, tako da smo dočekali i taj dio. Ona je dala najbolje sinove od Vukovara, istočne Slavonije, Bosne i Hercegovine, strani dragovoljaca Domovinskog rata, uglavnom svih domoljuba i sjele naše zemlje pa i šire. Poklonili su im se i čelnici grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije. I ono što često bude nekog nezadovoljstva, branite sa ovom ili onom temom, ali imam osjećaj i gotovo sam siguran u to da se ne daj Bože dogodi iste stvari, da bi ovi momci, ovi dečki ponovo bili prvi. Mi im nikada nećemo moći na tome zahvaliti jer dali su ono što su imali najvrijednije. 5. gardijskom brigadom kroz Domovinski rat su proslavili Vinkovce, proslavili naš kraj i dali stvarno nemjerljiv obol u Domovinskom ratu. Ali i u mirnodopskim vremenima. Udruga veterana 5. gardijske brigade Sokolovi, koja će na godinu napuniti 10 godina djelovanja, na raspolaganju je kad je god to potrebno. Iznimno su aktivan dio zajednice. Aktivni smo na svim poljima, ne samo što se tiče veteranske i braniteljske populacije, nego na cjelokupnom razvoju civilnog društva. No ne zaboravljaju niti dane ratnog ponosa i slave, zato su svakoga 5. listopada ovdje podno spomenika, za koji je zaslužan upravo jedan od njih. Moje jedino rješenje je u startu bila ova oznaka 204. Vukovarske brigade koja je prihvaćena i ajmo reći sad negdje i tu 2001. 2002. godine kad je zapovjednik ovdje bio brigadir Sučić Stjepan, isto ratni veteran iz Vukovara, došli smo na ideju da se napravi spomenik poginulim pripadnicima 5. gardijske brigade. Povjerenstvo je od svih tih radova izabralo moje idejno rješenje i onda se radi ovaj spomenik i oznaka, nazvali smo je Zlatni sokol, a to je ova oznaka, da se nosi i to povodom 10. obljetnice 5. gardijske brigade. Upravo 2002. godine spomenik je svečano otkriven, postao je i ostao mjesto gdje svakog 5. listopada veterani ove legendarne brigade podsjećaju tko su bili Sokolovi, a bit će tako i sljedeće godine za veliki 30-godišnji jubilej, što će, najavljuju, obilježiti velikom proslavom. Unutar stranački izbori Hrvatske demokratske zajednice za Vinkovački HDZ počeli su izborom predsjednika, zamjenika predsjednika i članova izvršnih odbora 12 temeljnih ogranaka gradske organizacije. Odaziv članstva u velikom broju pokazatelj je organiziranosti i zajedništva gradske organizacije HDZ-a, koja je i ovom prilikom potvrdila status jedne od najjačih organizacija u Hrvatskoj, istaknuo je predsjednik Vinkovačkog HDZ-a Ivan Bosančić. Za predsjednike temeljnih ogranaka izabrani su Josip Romić, Mirela Fabijan, Luka Kraljević, Dalibor Marijanović, Nikola Jurković, Tomislav Filipović, Vlatka Cota, Robi Ević, Antun Čopčić, Marko Kurtušić, Marija Puri i Ivan Ambroš.
Mogu samo svima čestitati jer ovo je nešto što je sigurno godinama stvarano, a evo ja sam imao priliku u ovom proteklom vremenu voditi i možda malo i ja to doraditi, tako da to smo pokazali na lokalnim izborima, sada na unutarstranačkim izborima, da ne da smo spremni i nositi ovu odgovornost za grad koju danas nosimo, nego smo spremni za puno veće izazove. Gradski odbor opet je pokazao da je najsnažniji, najorganiziraniji i najbolji gradski odbor HDZ-a u Hrvatskoj, istaknuo je Bosančić. U jednom danu izabrano je svih 12 predsjednika i zamjenika predsjednika, te svi izvršni odbori temeljnih ogranaka. A to ponešto govori o organizaciji, o tome da smo u svemu naučili kako se vode politički procesi i u konačnici osnažuje stranku i gradski odbor. Zadovoljno je naglasio Bosančić. Vjerujem da ćemo ponovo izabrati one ljude koji će stvarno svakodnevno raditi na dizanju rejtinga Hrvatske demokratske zajednice, ali i na pokazivanju hrvatskim građanima, građanima Vinkovaca ovdje prvenstveno, ali i u drugim dijelovima, koliko naša vlada na čelu sa Andrejem Plenkovićem i Hrvatskom demokratskom zajednicom uspješno vodi ovu zemlju u ovim teškim vremenima i korona krize, ali i svih drugih gospodarskih problema koji su bili pred nama. Statutarni unutarstranački izbori bili su prilika za pomlađivanje stranačke infrastrukture, poručeno je. I ono što ja očekujem, doprinos od članstva grada Vinkovaca kao i na županiji, da mi kao županija zauzmemo čvrsto svoje mjesto na političkoj karti Hrvatske, da se borimo za naše pozicije kako u vladi, tako i u raznim poduzećima na način da imamo puno vrijednih, puno pametnih, školovanih, obrazovanih ljudi koji bi trebali raditi na korist svih stanovnika Republike Hrvatske, a poglavito na korist stanovnika naše županije. Velika očekivanja od stranačkog podmlatka ima i prvi čovjek županijske organizacije HDZ-a. Ja očekujem upravo tog podmlatka od tih novih mladih ljudi da unesu jednu novu energiju, energiju koja je bila nužno potrebna. I na ovaj način slažemo se za buduće lokalne izbore i siguran sam da ćemo u onim općinama i gradama koji su tradicionalno bili Hrvatska demokratska zajednica pobjednik, to ponovno postati na idućim lokalnim izborima. Izbori za predsjednike i potpredsjednike županijske i gradskih organizacija bit će održani u nedjelju 17. listopada. Na trgu Vinkovačkih jeseni održana je prva Vinkovačka fišijada, čiju organizaciju udruga ljubitelja kuhanja Ervenica Vinkovci uz potporu grada Vinkovaca i turističke zajednice grada Vinkovaca sudjelovalo je 40 natjecatelja iz cijele Vukovarsko-srijemske županije. A uz druženje, priču i pjesmu pripremali su svoju verziju tradicionalnog jela ovog podnevlja. Fiš od šarana. Čak 40 kotlića fiš paprikaša krčkalo se proteklog vikenda u središtu Vinkovaca. Imamo preko 30 natjecatelja koji su došli da pokažu svoje znanje iz Darde, iz Belog Manastira, iz cijele naše županije. Imamo ekipe iz Zaprešića, uglavnom odlično, jako smo zadovoljni. A zadovoljni su bili i brojni posjetitelji koji su uz porciju fiš paprikaša mogli uživati u pečenoj bijeloj ribi. Imamo podjelu, vidite tamo bijele ribe, već je red, bit će podjela fiša, nekih 250 porcija. Evo, odlično vrijeme nas se poslužilo i zadovoljni smo. I nije bilo važno pobijediti, već biti dio manifestacije koja puno obećava, a za koju se organizatori nadaju da će postati tradicionalna svake naredne godine u istom terminu. Možemo reći da nakon Vinkovačkih jeseni imamo i dalje neke aktivnosti koje zapravo promiču grad Vinkovce, znači promiču autohtone običaje, i evo ja se nadam da ćemo se na godinu opet okupiti, ako ne u još većem broju i sa još većim brojem sudionika. Mi ćemo nastojati kao turistička zajednica grada Vinkovaca sljedeće godine ovo proširiti na 2-3 puta više. Dakle, ako ne bude 90 ekipa, dajem riječ da će biti sigurno. Sve ekipe pokazale su zavidno znanje u pripremi fiša. Ipak najbolja je bila ekipa Čudni pet iz Rokovaca, koji će sudjelovati i na državnom prvenstvu u Donjem Miholjcu. Pobjedu su uz ostale sudionike veselo proslavili uz pratnju tamburaša u natkrivenom šatoru za koji se pobrinuo organizator manifestacije.
bio ovo pregled najvažnijih vijesti koje su se događale u ovom gradu, gradu na Bosutu. Drago mi je da ste i ovoga petka bili zajedno s nama. Do sljedećeg, svako vam dobro želim.